spomeni se, gospodine, sluge svoga i našega brata Milana, kojega si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Braćo, ako je Bog za nas, ko će protiv nas? Da on i svoga sina ne poštedje, nego ga za sve nas preda. Ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sila, ni dubina, ni visina, ni koji drugi stvor, neće nas moći rastaviti od ljubavi Kristove, Oče naš. Ali ljubav gospodnja vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova, nad onima što njegov savest čuvaju i pamte mu zapovjedi da ih izvrše.